Poštovani gledatelji, dobar vam dan iz studija portala Klikni.hr. Moj današnji gost je načelnik općine Šandrovac, Dario Halauš. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našao. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, ove godine, između ostalog, općina će biti, odnosno zapamtit će godinu i po cestama, pa što se tiče asfaltiranih kilometara, jeste li zadovoljni ove godine? Što je sve napravljeno? Imate li možda planova već i u vezi nekih drugih cesta koje još treba dovršiti? Pa naravno smo zadovoljni. Ove godine smo asfaltirali stvarno puno. Ukupno je negdje asfaltom prekriveno 3 nova kilometra, vrijednost negdje 2 milijuna kuna. To se radi u biti o 3 ceste, radimo ih u fazama. Jedna je Lasovac brdo koja je bila početkom godine, druga faza, imali smo drugu i treću fazu Ravneš, Borovica, Kašljevac. Nama za iduću godinu preostaje nastavak tih faza, upravo spomenutih cesta. U Lasovac brdu treću fazu, tu je planirana još četvrta do završetka, i Ravneš, Borovica, Kašljevac četvrta faza sa kojom bi i završili tu prometnicu. Sada moramo spomenuti ovaj jedan od dugogodišnjih problema zapravo u općini Šandrovac koji se počeo rješavati, a to su klizišta opasna, pa evo do kuda se sada došlo po tom pitanju? Pa evo, moram naglasiti da od početka mog mandata se maksimalno trudim riješiti taj problem. Najveći je problem naći financijska sredstva i pronaći nekakav, ajmo reći, fond koji ćete pratiti u toj priči. Mi smo trenutno došli tek do istraživanja, naglasit ću tek, jel? Spor je proces, konkurirali smo na fond solidarnosti gdje su nam odobrena sredstva u iznosu od 492.000 kuna za istraživanje, monitoring i projektiranje. To bi trebalo biti gotovo do kraja travnja, a onda ćemo razmišljati o samoj sanaciji. Naravno, još nas jako, jako puno posla čeka i pričamo o više milijunskom iznosu samih radova. Ali ide se, uglavnom ide se u dobrom smjeru. Tako ide da. Ide se u dobrom smjeru, evo, nadamo se. I uz Božju pomoć, da naglasim. Super. Što se tiče poljskih putova, evo, uvijek vodite brigu o njima, a s time ste nastavili i u ovoj godini, pa do kude se stiglo, što se napravilo, što još treba? Pa što se tiče poljskih puteva, svake godine imate posla, u principu, i to je jednostavno rupa bez dna. Ali bitno je naglasiti da smo ove godine uložili nekih 500.000 kuna više nego inače, kako bi popravili one najkritičnije dijelove. Ima tu još toga, jel, ali jednostavno teško je to i fizički i financijski odraditi u nekakvom kratkom roku. Znači, dalje ćemo se brinuti tome maksimalno. Ove godine smo čak kupili i preko našeg komunalnog poduzeća Šandroprom malčer na zadnju ruku stroja s kojim održavamo sipove, koji nam znatno olakšava posao i povećao nam i financijske izdatke. Radite i na uređenju dječjeg igrališta, pa u koje sada to trenutno fazi, do kud se došlo? Javna nabava je gotova, znači projekt je skoro pri kraju. Do kraja veljače je rok da nam, znači, izvođač radova postavi u biti ta igrala na to igralište. Evo, tako da se nadamo da će to biti sve ok i da će biti u tom nekakvom zadanom roku. Mm-hmm. Uglavnom, također se ide u pravom smjeru i očekuje se uskoro. Tako je. Odlično. Što se tiče, evo, općine Šandrovac, uvijek moramo spomenuti naravno vaše bazene u koje se ulagalo i ove godine. Pa evo, što se napravilo i da nam kažete odmah i kako ste zadovoljni cijelom ovom sezonom na bazenima? Pa bazen je, ajmo reći, ono najprepoznatljivije u našoj općini, u samom Šandrovcu. I to moramo čuvati, jel? Od ove godine, to jest još od prošle, počeli smo sa nekakvim ulaganjima, pa i planiranjima i svime. Što se tiče same sezone, ta sezona je zadovoljavajuća, ponovo je rekordna, ali ne možemo biti zadovoljni s onim financijskim dijelom. Jel? Svaki bazen, koliko sam skužio u ovom vremenu, koliko sam tu, posluje sa gubitkom. Međutim, nama se taj gubitak malo i povećao, jel? Tako da i ove godine imamo gubitak od 125.000 kuna. Ali, mili Bože, tu je, bazen je za naše ljude i to ćemo sigurno uspjeti nekako pokriti taj financijski gubitak. Ove godine smo na samom bazenu uložili
i nekih 230 tisuća kuna u modernizaciju multifunkcionalnog igrališta. To je znači asfaltno igralište na kojem u biti možemo igrati sve igre sa loptom. Stavili smo mrežu oko igrališta kako bi spriječilo znači, nekako ometanje kupača. Tako da, evo, imamo i idejni projekt nekakav za samu ovaj tehnički dio bazena, modernizacije. Moramo reći da je jako, jako skupo, pričamo nekih 6 milijuna. Čekamo još arhitektonski dio i evo, u principu planiramo lagano i samu modernizaciju. To isto bude bio dug proces, komplicirana je stvar sa projektom, treba biti oprezan, nije to jednostavna stvar, pa evo, kroz neko vrijeme, možda godinu, dvije, nadam se da ćemo imati projekat i krenuti možda i modernizaciju bazena. Lijepe vijesti u svakom slučaju. Evo uz bazen, naravno koji se veže turizam, bazen, tu su i etno okućnica Vidikovac, dakle razmišljate o turizmu i kulturi u malo širem aspektu, da tako kažem. Pa tako je, da. Naš bilogorski kraj prepunja nekakvih običaja i nekakve tradicije i to moramo svi nastojati očuvati. Vođeni tom namjerom kupili smo ove godine i tu etno okućnicu. To je znači jedna kuća iz 1930. godine, na njoj se vidi da je to jedna gazdinska kuća, ali jedna jako lijepa priča jer apsolutno sve od onog prvog dana što je u njoj stavljeno, to je još uvijek tamo. Ima jako zanimljivih stvari, ima jedan ogroman prostor, znači te okućnice gdje se mogu održavati nekakve manifestacije, a na jednoj sporednoj cesti mi budemo smetali kome u održavanju manifestacija, ali niti netko drugi nama. Uh-huh. Za kraj, evo, ali možete otkriti neke od možda šandrovačkih prioriteta u sljedećoj godini. Uh-huh. Evo, proračuni se polako donose, pa vjerujemo da imate da. Puno planova. Da, ima. Spomenuli ste Vidikovac, evo, uz etno okućnicu, to je jedan plan. Znači, očekujemo njegovu obnovu u idućoj godini i otvaranje, znači, za sve posjetitelje. Tu je naravno evo, nastavak već spomenutog sanacije spomenutog klizišta gdje nas čeka ogroman posao. Velika želja možda i najveći projekat. Klizište bi nazvao najvažnijim, a ovaj drugi bi nazvao najvećim, a to je znači odvodnja ili kanalizacija. Za nju imamo građevinsku dozvolu. Tu nas isto čeka ogroman posao. Jako je teško naći ta financijska sredstva. Pred nama je sad trenutno težak posao revidiranja cijele građevinske dozvole, ali ona se dugo pripremala, promijenili su se tehnologije, a promijenili su se i načini financiranja i moramo se prilagoditi svim tim natječajima, tako da nas čeka ogroman posao, ali evo, nadamo se, možda iduće godine započnemo i sa kanalizacijom. I onda imamo tu još proširenje i uređenje lovačke kuće, nastavak asfaltiranja, projektiranja proširenja groblja u Šandrovcu, evo, kao i samog bazena i uređenja i projektiranja. U svakom slučaju planova ima, bit će posla i mi vam samo možemo poželiti da vam se sve to i ostvari. Hvala vam lijepa. I hvala vama na gostovanju. A vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji i srdačan pozdrav.